moga stoleća do sada, Hrvat hoće da te ima rada. Evo točno četiri godine, kako smo te ostavili krine. E izbjeglice i ljudi prograni, za njih tada bješe crni dani. Pred četničkim zlotvorima bjeli, srce im se od bolova stere. Našu domovinu Srbi gdje se sebi zadržati, da u Kninu ne žive Hrvati. Sjetite se 91. srpske snage prema Kninu krle, sve pod vodstvom Milana Martića, zlovasnoga zločinca Ratnoga. Ratko Mladić vojskom komanduje, Hrvatima bar po poručuje, da se sele sa srpskih zemalja, dok je živa na ramenu glava. E naše ravne kotare uzeše, i sa plaskom odma započeše. Sjetite se Rašković Jovana, brada toga vođe četničkoga. Srbe svoje na usta nazvaše, Milan Babić i drugi sa njime, ne bi s njima pominjao ime. E u Kninu su čvrsto zaposjeli, radili su što su oni htjeli, suluda je to ideja bila, četnike je u crno zavila. Mislili su da će vječno biti, da se nikad neće pokoriti, kolovo za 95. naše snage prema Kninu lete. Ta akcija nazvana Oluja, za četnike bješe ljuta guja, bjele čede ispred bojovnika, med njima se uhvati panika. Svojim petama su dali, u to su se najviše uzdali, ali eto sve njihovo prođe, Knin hrvatski u ruke nam dođe. E na tvrđavi eno lijepo stoji, trobojnica hrvatska vihori, Knine grade kralja Zvonimira, Hrvat opet s tobom komandira. Čista lika i banija, bit će čista sva hrvatska zemlja, do slobode još joj dugo nema. E Vukovare grade kraj Dunava, Hrvatskoj si u grudima rana, al ta rana brzo će da prođe, dok sljedeća akcija ne dođe. Posavino i ti si na redu, slavit ćemo u tebi pobjedu. I još to vaša zemlja bila nije, sjetite se što je bilo prije. Izbjeglice vi ste tada bili, u hrvatsku zemlju dolazili. Spasa, bre Srbine ne pravi se dasa, bre Srbine ne pravi se dasa.